U vijestima u pola sedam pogledajte. Nove detalje u vezi sa i dalje tajnim letom predsjednika Đukanovića za Pariz u januaru prošle godine. Aktivnosti predsjednikovog savjetnika za bezbjednost Veselina Veljovića u susret septembarskom ustoličenju episkopa Joanikija za mitropolita Crnogorsko-Primorskog na Cetinju. Zašto napad na pljevaljskog civilnog aktivistu Aliju Šljuku nije riješen i nakon 5 godina od bacanja bombe u prostorije njegove NVO. Više u vijestima u pola sedam.